Senka Jurić, direktorica Karašice Vučice d.d. za vodno gospodarstvo i graditeljstvo Donji Miholjac. Postojimo 125 godina, osnovani smo davne 1896. godine kao vodna zadruga. Tvrtka sa 70% svojih kapaciteta je usmjerena na Hrvatske vode i to na održavanju osnovne i detaljne kanalske mreže, kao i na preventivnoj, redovnoj i izvanrednoj obrani od poplava. Sliv koji pokrivamo proteže se od Voćina do Josipovca, odnosno od Obronko Papuka pa sve do rijeke Drave. Suradnja s Raskom traje više od desetljeća. Suradnja je počela davne 2009. godine i traje do danas. Od Raska kupujemo najviše dijelove za traktore, kranske kosilice, raspon na ruku od 6 do 10 metara. Omjer kvalitete i cijene je prihvatljiv. Suradnja je izvrsna, komunikacija na nivou i nadamo se da će tako i ostati. Moje ime je Valter Cigrovski, voditelj sam mehanizacije u tvrtci Karašica Vučica. Susrećemo se sa različitom topografijom terena gdje dolazi do raznih velikih opterećenja strojeva i nisu uvijek idealni uvjeti za rad. Tako da smo u tvrtci Rasko susreli dobroga partnera koji ima kvalitetan hrvatski proizvod, dobru servisnu tehničku podršku koja nam uvelike podržava i održava naše strojeve i pomaže rješavanju naših radnih zadaća. Prvenstveno što nas najviše zanima, te prednosti su to brzo rješavanje tehničkih problema, od nabave dijelova i od servisne službe. To nam je jedna od najvećih i najbitnijih stavki, jer nama stroj ne vrijedi ako nama stroj stoji. To je gubljenje novaca.